Ovog tjedna u goste nam stiže Mija. Poslušajte uživo pjesme sa 6 porina nagrađenog albuma. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam, samo ovoj ludoj besmislici pripadam. Iznenađenja, neočekivani gosti i neobične suradnje. I tako nisu svi dani Bogom dani, putuješ kroz mene ti. Gledajte Dalibor Petko Show u nedjelju u 15 sati samo na CMC-u. Dalibor Petko Show!